u sklopu ministarstva demografije se baviti dijelom i zaštitom granica. Ne znam kako se ministarstvo, vidio sam to, kako se ministarstvo demografije bavi zaštitom granica. Valjda se zaštitom granica bavi ministarstvo unutarnjih poslova, ministarstvo obrane, dakle, ako se uključi sama vojska u pomoć policiji, dakle, ono što smo mi zagovarali na državnoj granici. Meni se čini da je to opravdanje. Ja vidim da je ogromno nezadovoljstvo unutar samog domovinskog pokreta i nama se javljaju neki ljudi koji su razočarani potezima domovinskog pokreta i zapravo sada se ispričavaju, kažu, evo vidimo da ste bili u pravu kad ste sve to govorili. Ja bih volio, dakle, unatoč tome što ne vjerujem, ja bih volio da se po pitanju sigurnosti hrvatskih građana, zaštite državne granice, demografije i svega ostaloga, dakle, da se dogode nekakvi pomaci. To je važno i za Hrvatsku. Možete reći kako vam djeluje ovo najavljeno ukidanje financiranja novog strana? Pa ja imam jedno pitanje. Zar vlada ne dodjeljuje novac SNV-u, a onda SNV raspoređuje dalje, među ostalim i novostima? Ko će uvjetovati SNV-u kako će raspoređivati novac? Vi možete ukinuti onda financiranje SNV-a, ali možete ukinuti financiranje novosti. To se događa kada biračima obećavate ono što ne možete provesti. Ja se isto ne slažem s politikom koju provode novosti. Mislim da se tu radi o jednom isključivom tjedniku koji se obračunava s neistomišljenicima, a trebao bi se baviti zaštitom manjinskih prava. Ja sam često bio na meti novosti. I ne mislim da se treba financirati iz državnog proračuna. Ali kako oni to misle riješiti ako je zagarantirano financiranje SNV, a onda SNV, dakle, financira novosti i raspodjeljuje novac kako želi. Ja vam ponovno govorim, Pupovac je dio ove vlade. Jer je Pupovac rekao da ćemo potpisa koliko treba, podržavamo Plenkovića. Pupovac je sad u istom rovu sa Penavom, sa Ćipom, sa Radićem, sa Zekanovićem i ostalim. Dakle, oni su sada svi skupa. To je jedna te ista kompozicija, a mi smo s druge strane u oporbi. Ćipe je sada sa onima za koje je govorio da slave pad Vukovara. Znači, optuživali su Plenkovića i stavili ga na džambo plakada i to čovjek koji slavi pad Vukovara. Ja ne mislim da Plenković slavi pad Vukovara. Mislim da su tu pretjerali, što ja god mislio o Plenkoviću. Ali sad im se vraća i sada jedu ono što su sami u kampanji skuhali.